A mjesto na koje vas sada vodimo u našoj pustolovnoj priči moglo bi uskoro nestati sa lica zemlje. Dobro, možda ne tako skoro, ali neki već kataklizmički, panično najavljuju nestanak toga mjesta. I to je mjesto na koje je teško da ćete otići ili da će vam ga ponuditi u turističkim agencijama, ali zato mi svog čovjeka za odlazak na Antarktiku imamo. To je kolega Tomislav Rataj. Dobar dan, dobrodošao. Tomislave, kako Antarktika? Tamo se ne ide na ljetovanja, tamo se ne ide u posjet rodbini. Pa u stvari Antarktika je onak jedna čista suprotnost, jer se ideja za cijeli projekt rodila u Africi, u Zapadnoj Sahari, gdje smo prošle godine supruga snimali priču o hrvatskim mirovnim promatračima koji dole u sklopu UN-a čuvaju mir u Zapadnoj Sahari. Dole već jedno 30 godina traje rat. I tako snimajući u Sahari, nakon povratka iz te priče, razmišljali smo kud dalje i rodila se ideja za pustolovinom do kraja svijeta. Afrika je bila teško dostupna jer je potrebno specijalne dozvole pribaviti kako bi se moglo snimati tamo. Antarktika je problem za doći, ili jako udaljena. I tako... Ali ipak ste uspjeli doći do Antarktike. Pa je, uspjeli smo doći do Antarktike. Evo vidimo da upravo polazak iz najjužnijeg grada na svijetu, iz ognjene zemlje, iz Ushuaia, znači ognjena zemlja Tierra del Fuego, pa sam špic dole, sam jug je taj najjužniji grad i od tu se kreće brodom. Znači većina ekspedicija kreću brodom iz Ushuaia kroz Beagle kanal prema Antarktici. Dobro, ovdje mi još ne izgleda da je bilo prehladno. Išli ste zapravo na mjesto na zemlji na kojemu je izmjerena najniža ikad zabilježena temperatura. Da, najniža temperatura je izmjerena -89 stupnjeva, što je stvarno onako katastrofalno. Sva sreća, u doba u kojoj smo mi išli, to je južna polutka, dole je ljeto i temperature nisu toliko niske, da pače -15 je recimo bila najniža temperatura koju smo mi uspjeli doživjeti dole, ali uz vjetar to je poprilično hladno, cijeli dan bio na -15. Koji vjetrovi pušu na južnom polu? Joj, ja sam kad sam vidio varove, odmah sam u glavi mislio bura, ovo ono, ne znam, iskreno rečeno, ne mogu sad točno odrediti s kojeg smjera pušu vjetrovi. Antarktika je kontinent, međutim, najslabije naseljeni kontinent, što je... Je, pardon, evo samo bih vas na kratko prekinuo, baš se na slici se vidi prolaz kroz Drakeov, znači brodom smo krenuli kroz Drakeov prolaz, to je područje najopasnijeg mora na svijetu. Imali smo stvarno sreće. Što je tako opasno u tom? Pa opasno je, jer se u principu na tom mjestu sreću struje iz Atlantika, iz Pacifika, s hladnim morima, s Antarktike i to je područje sa najgoreg mora na svijetu, najvećih valova. Ljudi koji 20 godina rade na Antarktici rekli su da u 20 godina nikad nisu prešli Drakeov kanal, da je toliko bio miran. Znači imali smo sreće. Što uopće rade ljudi na Antarktici? Pa Antarktika je službeno nenastanjen kontinent, znači nema stanovnika. U stvari to je onak neobično da je Antarktika kontinent otkriven otprilike prije nekih 200 godina, što je onak relativno nedavno. I da je kartografirana tek poslije Drugog svjetskog rata, se u stvari prave konture kontinenta Antarktike znale, za razliku od sjevernog pola koje je samo led, ovdje je stvarno kontinent i zemlja i neke konture kontinenta postoje. I znači na Antarktici su samo istraživačke baze, samo ljudi, znanstvenici koji dole rade neki istraživački rad, bave se znanošću i takvim stvarima. I neke recimo bogati turisti koji si to mogu priuštiti. Pretpostavljam da si i komunicirao s tim ljudima. Kakav im je život? Pa je dole... U tim temperaturama, u tim uvjetima? Pa dole onak se život svede dosta na one najosnovnije stvari, jer su i uvjeti dosta zahtjevni, tako da živi se u malim nastambama bez puno komfora. Problemi su nekako dole sve nekako svedeno na neku jednostavnost, sve na nekakve osnovne stvari, znači života, hrana, spavanje, bilježenje, istraživački rad i to što rade i to je uglavnom to. Zabavni život na Antarktici. Pa postoji, čuo sam na ledu, da jedan, ima jedan bar, nisam ga uspio posjetiti, nismo došli do te baze toliko južno, ali ima jedan bar gdje se onak znaju iz baza sretati, neke fešte imati, ali nismo nažalost došli do tamo. Mi smo uglavnom dole snimali, radili, snimali smo materijal, znači za hrvatsku televiziju. Imat će gledatelji prilike gledati ga u krajem 3. mjeseca negdje u emisiji Dobro jutro Hrvatska. Pa... Tomislave, osim tog silnog leda kojeg si mogao vidjeti tamo, što te se najviše dojmilo na Antarktici? S obzirom da tamo mene, recimo, kao običnog putnika bi se vjerojatno sve dojmilo, ali ti si ipak prošao dio svijeta. Pa da, dosta sam već u životu putovao, a na Antarktici moram priznati da mi se najviše dojmio. Na jednom mjestu smo se penjali do vrha jednog glečera i na vrhu smo samo onak svi bili u tišini. To je nevjerojatno ta tišina da čuješ kak snijeg pada kroz zrak, čuješ pahulje snijega dok padaju.
nevjerojatno koliko smo mi navikli na zagađenosti svjetlom i bukom od civilizacije. Kad dođe čovjek na ovako jedno mjesto, apstraktno je totalno, u stvari ta tišina gotovo pišti ušima, ta tišina. Boli te tišina zapravo. Da, gotovo da boli tišina, da. Slatki mali pingvini baš i nisu tako slatki, da, zbog jednog sitnog detalja. Bilo bi fantastično kad bi mogao isključiti osjetilo njuha, mislim da bi sam dojam pingvina onda bio totalno drugčiji, jer nevjerojatno smrde. Nevjerojatno smrde, jer sad im je doba koje smo mi bili, dole je vrijeme kada oni imaju mlade i onda je obavezno jedan od roditelja u gnjezdu čuva mlade, on sve mora biološke potrebe obavljati oko gnjezda i pingvina guano nevjerojatno smrdi, možete nanjušiti koloniju pingvina otprilike 5-6 km brodom kad stižete prije nego što dođete na samo mjesto. Znao sam da zbog nečega ne treba ići na tu Antarktiku, evo sad si mi dao još jedan razlog, osim što je izuzetno hladno. Zanimljivo je zapravo i način na koji ste vi došli dole, dokaz da svugdje ima Hrvata i da smo svugdje zapravo involvirani. Je, evo ja bih iskoristio priliku, zahvalio bih se dubrovačkom kapetanu gospodinu Mati Stanoviću, koji je vlasnik kompanije koja ima ekspedicijske brodove. Jedan od tih ekspedicijskih brodova vozi na Antarktiku i evo mi smo preko njega stupili smo u kontakt s njima i tako smo uspjeli doći na Antarktiku, što je inače onak nevjerojatno proces taj da doći na Antarktiku oko 2 godine traje. Tomislave, hvala ti lijepa. Šira priča dakle o cijelom tom putovanju, o cijeloj toj avanturi moći će se vidjeti dakle krajem 3. mjeseca u emisiji Dobro jutro Hrvatska. Na Antarktici nema koza, pretpostavljam. Nema koza. Nema, ali ih zato ima na sjeverozapadu Hrvatske, iako bi čovjek mislio da najviše koza ima u Istri, s obzirom da Istrijani na grbu svoje županije, a u ostalom i na našoj čuvenoj.